Nepoželjni su zbog narušavanja dobrosusjedskih odnosa. Predsjednik Skupštine Crne Gore, zastupnik u Skupštini i potpredsjednik vlade dobili su zabranu ulaska u Hrvatsku. Razlog je izglasavanje rezolucije o genocidu u Jasenovcu. Upravo smo mi dali podršku, a zapravo da je Crna Gora pokazala upravo činom na koji je bila upozoravana, da će svaki čin ili potez koji nije u skladu sa dobrosusjedskim odnosima, da će negativno se odraziti na dobrosusjedske odnose, oni su to usprkos tome napravili. Prema tome, to je apsolutno vrlo jasan čin koji pokazuje da Crna Gora nije okrenuta prema razvijanju dobrosusjedskih odnosa, da Crna Gora nije okrenuta prema europskim vrijednostima. Rezolucija o Jasenovcu je svojevrsni odgovor dijela crnogorske politike na izglasavanje rezolucije o genocidu u Srebrenici u UN-u. U službenoj noti dostavljenoj veleposlanstvu Crne Gore u Zagrebu stoji da Andrija Mandić, Milan Knežević i Aleksa Bečić zloupotrebljavaju Hrvatsku u unutarnje političke svrhe. Svojim su, ja bih rekao, sustavnim radom i aktivnostima upravo vodili do pogoršanja i do situacije kada su odnosi između dviju država narušeni. Za potpredsjednika crnogorske vlade Aleksu Bečića ovakva je odluka bez jasnih kriterija, jer kako tvrdi i postoji još predsjednika stranaka koje su glasovale za rezoluciju i članovi su vlade. Andrija Mandić reagirao je na odluku Hrvatske tijekom zasjedanja Skupštine u Podgorici. Nijedan dobronamjerni čovjek nije mogao očekivati da će se u 2024. godini moderna Republika Hrvatska u određenom kontekstu poistovjećivati sa nezavisnom državom Hrvatskom na način što će liderima tri parlamentarne stranke koje su glasale da Crna Gora napravi civilizacijski iskorak i osudi najstravičniji zločin koji se ikada dogodio na Balkanu, genocid u Jasenovcu, zabraniti ulazak u Hrvatsku. Predsjednik Demokratske narodne partije Milan Knežević oglasio se preko društvene mreže X. Znači, moj džed Milan, po kome nosim ime, zalud je poginuo na Đurđevdan 45. godine, oslobađajući Karlovac od ustaša i nacista. Izgleda da su oni pobjedili, a mi izgubili. Post scriptum, ubiće me žena, propade nam rezervacija za Rovinj. Hrvatska se nije odlučila za najtežu mjeru, zabranu ulaska u šengenski prostor, već samo za svoj teritorij. Predsjednik Crnogorske skupštine rekao je da neće biti recipročnih mjera. Goran Latković, Al Jazeera, Zagreb.